Dobrodošli u novo izdanje emisije iz srca Europe. Danas se javljamo iz Europskog parlamenta u Strasburu. Još uvijek smo nekako u slavljeničkom raspoloženju i još jednom svima čestitke na 10 godina članstva Hrvatske u EU. Trenutak je to da pogledamo unatrag, ali i u budućnost, a to ćemo učiniti zajedno s hrvatskim eurozastupnikom u Europskom parlamentu, Karlom Reslerom. Poštovani zastupniče, dobrodošli u emisiju iz srca Europe, ovdje u glavnom gradu Europe, Capital d'Europe, kako Strasbourg nazivaju ne samo Francuzi. Dobrodošli. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima. Gospodine Ressler, organizirali ste u Briselu svečano obilježavanje jednog desetljeća Hrvatskoj Europskoj uniji. Opišite nam malo kako je to izgledalo, kakva je bila atmosfera, kako je bilo proteklih dana u srcu Europe. Kakve su reakcije vaših europskih kolega, ali i brojnih hrvatskih djelatnika europskih institucija na proslavu ovog jednog desetljeća, prvog desetljeća Hrvatskoj Europskoj uniji? Što zapravo i vama osobno znači ova obljetnica i što za Hrvatsku znači tih proteklih 10 godina u Uniji? Željeli smo na jedan lijep način sa nekoliko različitih događanja obilježiti naše desetljeće unutar Europske unije. Okupili su se kolege iz drugih država članica. Bila je na tom otvorenju jedna posebna izložba, fotografija i predsjednica Europskog parlamenta Roberta Metsola, predsjednik našeg kluba, najjačeg kluba ovdje u Europskom parlamentu, Manfred Weber. Bila je iz Hrvatske Nikolina Brnjac kao ministrica turizma i sporta i Dubravka Šuica kao naša potpredsjednica Europske komisije. Cijeli niz drugih kolega zastupnika, župana, gradonačelnika, načelnika iz Hrvatske i htjeli smo na jedan takav način zajedno obilježiti 10, po mom dubokom sudu, ali tako je bilo i u govorima drugih visokih uzvanika, uspješno desetljeće, uspješnih 10 godina, 10 godina razvoja, 10 godina rasta, 10 godina dublje integracije. Gospodine Ressler, upravo ste rekli, Hrvatska je uspješna priča za Europsku uniju. Članstvo Hrvatske je uspješna priča za sve nas. Ali, naravno, nalazimo se u vrlo izazovnim i kriznim vremenima i ipak Hrvatska je ostvarila i u tim kriznim vremenima zacrtane ciljeve. Što je po vama bilo ključno ovih 10 godina hrvatskog članstva za uspješno prvo desetljeće u EU? Gdje smo briljirali, a gdje Hrvatska je mogla možda učiniti i više? Mislim da oko toga isto nemamo nikakve dileme. Mi smo ovdje danas gdje jesmo i zbog toga što smo uspjeli sa jednom trezvenom, odgovornom politikom razumjeti okolnosti današnjeg svijeta, razumjeti jedno okrutno međunarodno okruženje, okrutnu eru u kojoj živimo ovdje u Europi i u kojoj se Hrvatska također mora snalaziti. Dramatični razvoj tehnologije, povratak rata na europski kontinent, migracijski pritisak na europske, na hrvatske granice, sve su to neke okolnosti koje nam pokazuju da u takvom vremenu u kojem živimo Hrvatska može svoje nacionalne interese, strateške interese najbolje ostvarivati u zajednici 450 milijuna ljudi, ali još više zajednici institucija, zajednici vrijednosti, zajednici prava. Mislim da nema nikakve dileme i o tome smo također govorili nakon ovih 10 godina našeg članstva, ali isto tako nakon 30 godina od dramatičnih događanja, teških 90-ih, borbi za našu državnost, neovisnost, slobodu za europske vrijednosti, da nema nikakve dvojbe da je Hrvatska danas snažnija, da je Hrvatska danas sigurnija i da je Hrvatska danas u međunarodnim okvirima uvaženija nego što je to bila ikada u svojoj povijesti. U bilo kakvoj drugčijoj međunarodnoj zajednici u kojoj smo i bili prije, mislim da nema nikakvih dilema da smo danas tu gdje jesmo, upravo zahvaljujući i velikim dijelom i europskim fondovima, zahvaljujući našim osnaženim položajem i da danas zbog svega toga to slavimo ne kao postignuće samo po sebi, nego zbog toga što to omogućava nam da stvaramo bolje uvjete za život u svim dijelovima Hrvatske i omogućavamo nam da bolje artikuliramo svoje interese i u našem susjedstvu. Kako je zapravo danas percepcija Hrvatske među vašim evropskim kolegama? Kako se doživljava Hrvatska 2023. godine u Briselu, u Strasburu? Ovo o čemu govorim, mislim da je dojam i velikog broja naših kolega. Za razliku od situacije možda kada se gleda iz Hrvatske, čini mi se da sa malim odmakom taj put Hrvatske od zemlje koja se prije tri desetljeća suočila sa
oružanom agresijom vojno nadmoćnijeg režima, agresorskog, predatorskog režima Miloševićeve velikosrpske agresije, u situaciji kada nismo imali međunarodnu podršku kao što danas ima Ukrajina, u situaciji kada je trećina našeg teritorija praktički bila okupirana. Borili smo se, morali smo se boriti u nametnutom ratu. Taj rat smo pobjedili i uspjeli smo izboriti našu neovisnost, uspjeli smo kasnije obnoviti zemlju i uspjeli smo u jednom za čovjeka, pojedinca možda ne toliko kratkom, ali za jednu državu u međunarodnim okolnostima vrlo kratkom roku uspjeli se dignuti i zbog toga je i predsjednica Europskog parlamenta naglasila da je Hrvatska, što zaista je, kada se pogleda sa takvom distancom, jedna velika priča o uspjehu. Za razliku također od svih onih nekakvih floskula o tome da će naše europsko članstvo rastočiti teško stečenu državnost koju smo stekli, našu neovisnost, mislim da zadnjih 10 godina pokazuju upravo suprotno. Pokazuju to da je Hrvatska danas snažnija i da je Hrvatska danas relevantnija nego što je bila ikada ranije. Hrvatska je danas snažnija i relevantnija nego ikada. Kažete, evo, nalazimo se pred ljetnom stankom, ali i u drugoj godini ruske agresije na Ukrajinu, velikih geopolitičkih promjena, samo godinu i pol nakon pandemije. Što možemo očekivati od hrvatskih europarlamentaraca u idućem razdoblju, koje će među ostalim obilježiti iduće godine izbori za naziv, novi saziv Europskog parlamenta. Izgleda je predizborna kampanja već počela, to se osjetilo na ovoj plenarnoj, ali imamo i izbore također i u Sjedinjenim Američkim Državama, u Hrvatskoj, ali i u Rusiji. Po meni, razdoblje do izbora obilježit će prije svega 2-3 ključne teme. Obilježit će jasno i završetak legislativnog razdoblja, zakonodavnog rada, onoga što je naš glavni posao ovdje, artikulirati interese Hrvatske kao specifične, najnovije države članice. Jasno je da mi ne možemo imati nekakve okvire i nekakve interese koji su samo široko europski, nego je jasno i da to gledamo iz hrvatske perspektive. Na tome ćemo raditi, pokušavati dogovoriti do kraja mandata ona pravila koja se itekako odnose i na to kako se živi, kako se posluje u Hrvatskoj. Ali u smislu tema, mislim da će tema vrlo vjerojatno broj jedan biti tema migracija, tema koja je jedna od najvećih generacijskih pitanja Europe, tema koja ne staje i tema koja vrlo vjerojatno je samo vrh sante leda, ono što danas vidimo u odnosu na godine, na desetljeća pred nama. Bitno je da Europa u tom kontekstu uspostavi jasna, stroga, ali pravedna pravila koja će biti utemeljena na solidarnosti prema svima koji bježe od ratnih sukoba, prema svakom čovjeku, ali isto tako da će uspostaviti red, da će spriječiti zloupotrebe koje danas postoje, da će razbiti različite lance krijumčara ljudima koji jednostavno dovode do toga da na vrata Europe, na Mediteran, na naše i hrvatske granice ne dolaze one koji su u najvećoj potrebi za zaštitom, nego dolaze oni koji su to najbolje u mogućnosti platiti ili najizdržljiviji da takav put od nekoliko tisuća kilometara izdrže. Druga tema, i o tome je bilo riječi i na ovoj plenarnoj sjednici, je nastavak različitih pokušaja uvođenja klimatskih politika bez ikakvog vođenja računa o dramatičnim ekonomskim, socijalnim, društvenim posljedicama na poljoprivrednike, na hrvatske poljoprivrednike, na hrvatske ribare, na obitelji sa niskim, srednjim primanjima. I po meni, tu se već sada jasno nazire takva razlika između dvije vrste pristupa, između dvije vrste politika, između dvije vrste političara, između onih koji smatraju da bismo radi dobrog, radi ispravnog cilja očuvanja prirode, radi borbe protiv klimatskih promjena, trebali zanemariti sve druge posljedice, da bi trebali zanemariti gospodarstvo, da bi trebali zanemariti radna mjesta, da bismo trebali zanemariti na neki način egzistenciju tisuća i tisuća milijuna i milijuna ljudi na ovom kontinentu. S druge strane, i naša Europska pučka stranka zauzela je ovdje jedan stav koji polazi od toga da želimo
osigurati da Europa bude predvodnik zelenog rasta, da bude predvodnik zelene tranzicije, održivog gospodarstva, što već i je kada pogledamo u svjetskim okvirima. Ali isto tako da sve te teške promjene koje donosimo i sa zelenom tranzicijom moraju biti napravljene u suradnji sa poljoprivrednicima, u suradnji sa ruralnim zajednicama, u suradnji sa ribarima, jer da se jedino tako možemo zajedno boriti, da jedino tako možemo napraviti prave razlike. I po meni su to dva pitanja: migracije i takav odnos prema pravim, realnim, svakodnevnim učincima svake klimatske politike na živote Europljana. Dvije teme koje će obilježiti ostatak ovog mandata. Gospodin Ressler, vidimo i velike promjene u NATO savezu. Švedska postaje nova članica. Što to znači za Hrvatsku? Obrana, pitanje sigurnosti u jednom širem smislu, definitivno već dugo je jedna od glavnih tema. Ovdje ostaće i u razdoblju pred nama. Za Hrvatsku, kao što smo rekli i prije, takve okolnosti povratka nemilosrdnog, brutalnog rata, ruske agresije na Ukrajinu, jednostavno pokazuje nam da je prošlo neko razdoblje u kojem se mir mogao uzimati zdravo za gotovo. Neke druge države članice ovdje imaju još manje iskustvo, još manje takvo sjećanje na razdoblje i na činjenicu da se obrana mora uzimati ozbiljnije nego što se uzimala do sada. Da je pitanje sigurnosti temeljno pitanje Europe, da je to temeljno pitanje koje dolazi i mora doći prije svih drugih pitanja za europske građane. I za nas ovakva situacija znači da moramo nastaviti sa našim osnaživanjem kao države, osnaživanjem naših institucija, ali da, i oko toga mislim da moramo biti otvoreni, osnaživanja i našeg sigurnosnog aparata i obrane i Hrvatske vojske sa modernizacijom koja je u tijeku, sa nabavkom novih vojnih zrakoplova koje će promijeniti položaj Hrvatske, koje će promijeniti položaj i Hrvatske vojske na jednoj karti Europe, ali isto tako i u tom širem smislu osnažiti našu policiju, osigurati zaštitu hrvatske granice, osigurati zaštitu europske granice, jer živimo u vremenu kada izazovi nisu samo konvencionalno ratovanje, nego kada je cijela Europa, pa i Hrvatska, pod različitim hibridnim nasrtajima sa istoka. Gospodin Ressler, vrlo ste aktivan zastupnik u mnogim područjima i mnogim odborima Europskog parlamenta, od odbora koji se bavi migracijama pa sve do umjetne inteligencije. Koje aktivnosti i rezultate želite posebno izdvojiti i na koje ste posebno ponosni u ovom mandatu? Gledajte, puno je toga koje su prave, pravničke, tehničke stvari koje imaju vrlo opipljiv učinak na živote naših građana u svim područjima. Ali gledano u širini, meni se čini da smo, kada smo 2019. godine ulazili u cijelu ovu priču, kada smo i tada intenzivno obilazili Hrvatsku, razgovarali sa hrvatskim ljudima, sa hrvatskim biračima, u svim krajevima Hrvatske, da smo svi znali da će ovaj mandat biti poprilično zahtjevan i da će biti po mnogo čemu odlučujući za Hrvatsku. Mislim da bez obzira što nismo mogli predvidjeti niti pandemiju, niti rusku agresiju na Ukrajinu, smo razumjeli da će to biti tako i da je to tako i bilo. Ali da je bilo teško predvidjeti sav intenzitet promjena kojima svjedočimo u ovim proteklim godinama. U takvim okolnostima bilo je ključno da Hrvatska osigura svoje mjesto, da Hrvatska osigura svoj dobar položaj u Europi i mislim da smo to velikim dijelom, zajedno u suradnji sa našom hrvatskom vladom, i ostvarili. Kada pogledamo pitanje Schengena, ulaska u Schengen, na čemu sam intenzivno radio u Odboru za građanske slobode, pravosuđe, unutarnje poslove, kada pogledamo pitanje uvođenja eura kao službene valute, koja će nas, bez obzira na sve inflatorne šokove kojima cijela Europa trenutno svjedoči, dugoročno, srednjoročno osnažiti, pomoći našem gospodarstvu, pomoći našem turizmu, pomoći različitim drugim industrijama, da su sve to, ovo su sada dva elementa, ali isto tako borba za interese hrvatskog proračuna, borba za to da imamo dovoljno sredstava i da ih možemo koristiti po pravilima koje nama odgovaraju, sa većim europskim sufinanciranjem, sa dužim rokovima korištenja.
To su bile neke tri najveće, velike, globalne, široke teme u kojima je bilo bitno Hrvatskoj da osigura dobru početnu poziciju, da se osnaži. I mislim da sada, bez ikakve lažne skromnosti, možemo reći da smo u tome zajedno uspjeli, a da sam tome dao također svoj mali doprinos ovdje u Europskom parlamentu. Gospodin Ressler, mladi ste zastupnik i mladi su vam posebno pri srcu. Pa tako u rujnu dolazi više od 700 mladih iz svih zemalja članica. Vi i vaši kolege pozvali ste skupinu od 20 mladih iz Hrvatske na veliki tjedan mladih kojeg organizira Europska pučka stranka. Koju poruku možete danas uputiti mladima u Hrvatskoj i onima koji su se odlučili biti aktivni u društvu, u svojoj sredini, u političkim tijelima i organizacijama, u sportskim društvima ili medijima? Pa, moja ključna poruka je da nema ovdje u Europskom parlamentu nekog zakona, neke uredbe, direktive koja nema direktno ili indirektno posljedice na mlade, na mlade generacije, i velik dio toga što ovdje radimo usmjereno je upravo na to. Orijentirani smo prema budućnosti, znamo koji su naši korijeni, znamo odakle dolazimo i što nam je bitno, ali isto tako vidimo i razumijemo kolikom se brzinom, intenzitetom svijet mijenja u zaista različitim područjima. Od tehnologije do klimatskih promjena, geopolitičkih promjena, migracijskog pritiska, to je sve nešto što itekako utječe, to je sve nešto što tišti mlade, ali moja nekako glavna poruka je u svim razgovorima sa mladima, i bila i prije sa pozicije potpredsjednika mladeži Europske pučke stranke, ali i u svim dijelovima Hrvatske, da se mladi moraju boriti. Da moraju shvatiti, dobro shvatiti u kakvom svijetu živimo, ali da nakon toga treba doći jedna faza aktivacije. Ne nužno političke aktivacije u nekom užem smislu, ali aktivacije u javnom smislu. Znači borbe za svoju zajednicu, bilo da je riječ o lokalnoj razini, općini, svojem gradu, svojoj županiji, svojoj regiji, svojoj državi. To je ono odakle se kreće, to je ono gdje mladi mogu dati jednu novu energiju, jedan novi pogled, jednu novu svježinu, jedan novi entuzijazam, zamah koji nam nažalost ponekad fali. I zbog toga mislim da je dobro imati i mlade ljude i u politici, ali i u širem smislu. Danas živimo nažalost u jednom individualističkom svijetu gdje je vrlo lako zapravo povući se, gdje je vrlo lako napraviti taj nekakav odmak. Ne htjeti se baviti, pa i sa politikom koja se nekako profilira ili ju neki tako shvaćaju kao nekakvu prljavu, pogrešnu stvar. To ne bi smjelo biti tako, to ne bi trebalo biti tako. Nismo naivni, vidimo i kakvi su okolnosti, kakvi su odnosi snaga, ali isto tako pozivam sve mlade da se uključe, da se aktiviraju, da se angažiraju i daju svoj doprinos u tome da Hrvatska napreduje i raste i dalje. To je bila poruka mladim, a na kraju, gospodin Ressler, koja je glavna poruka Hrvatske i vas, hrvatskih eurozastupnika, nakon evo ovih 10 uspješnih godina članstva Hrvatskoj Europskoj uniji? Ključna poruka je da moramo biti ponosni, da moramo biti zahvalni prije svega onima koji su omogućili da prije 30 godina u okolnostima koje se ne mogu uspoređivati s ovim što mi danas radimo, okolnostima koje su zahtijevale nadljudsku snagu, koje su zahtijevale herojstvo malog broja ljudi i hrvatskih branitelja, ali u jednom širem smislu i podršku cijelog hrvatskog naroda, da tada izborimo našu samostalnost i da tada postanemo Hrvatska. Danas, nakon tog vremena, nakon 10 godina našeg članstva, zahvalni smo na tome, ponosni smo na tome, okrenuti smo prema budućnosti, borimo se ovdje i u Strasburu i u Briselu za naše hrvatske strateške interese. Na tome ćemo raditi i dalje, na tome nastavljamo u nevjerojatnim, teškim također okolnostima kada se ponovno, kao i 90-ih, mijenja međunarodni poredak. Hrvatska u tom trenutku, u tom svjetlu traži svoju poziciju, traži svoj položaj i mislim da smo ju poprilično dobro i našli, ali ne zato da sada budemo samo zadovoljni i da smo sa time sretni i da se na time tome zaustavljamo, nego želimo napredovati dalje, želimo stvarno omogućiti da se
u svakom dijelu Hrvatske živi i posluje dobro, da mladi tamo mogu ostati, mogu zasnivati svoje obitelji. To je u konačnici glavni cilj svega onoga što radimo ovdje po različitim pitanjima i to je ono što radimo zajedno u suradnji sa hrvatskom vladom, sa našim županijama, gradovima i općinama. Hvala na ovim pozitivnim porukama, gospodine Ressler. I bilo je to sve za danas iz srca Europe, iz Strasbura. Poštovani zastupniče, zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji. Želim puno uspjeha u radu u Europskom parlamentu za dobrobit svih naših građana i mladih i onih malo starijih. Zahvaljujem na pozornosti i interesu našim slušateljima i gledateljima. S vama danas u otvorenom studiju Europskog parlamenta u Strasburu bio je zastupnik u Europskom parlamentu Karlo Ressler. Ja sam Alen Legović. Ostanite nam vjerni i dalje, pratite nas i na kanalu YouTube. Vidimo se i čujemo uskoro. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.